Novi zakon o turizmu i ograničavanje broja apartmana tema je konferencije za medije na kojoj je govorio dubrovački gradonačelnik Mato Franković. On ističe kako se posljednjim izmjenama i dopunama GUP-a riješilo pitanje apartmana u stambenim objektima, za takvo što se ne mogu dobivati građevinske dozvole, ali ostalo je tržište kao problem. Tržište koje s jedne strane generira kapital, a s druge strane mlada osoba koja želi imati stan u našem gradu vrlo teško može doći do tog stana jer gubi tržišnu utakmicu. Ono što mi ne želimo raditi je oduzimati stečena prava ljudima koji već iznajmljuju. Već rekategorizacijom utvrditi što je ono što je uistinu za iznajmljivanje, a što je ono što ne može dobiti svoju kategorizaciju i ne može se više iznajmljivati kao apartman. Istaknuo je kako se novim zakonom o turizmu želi blokirati daljnji rast kreveta i daljnja apartmanizacija grada, posebno u zonama stambenog življenja. Ne znam koliko smo svjesni svi mi skupa da već sada imamo određene zone gdje su prije živjeli ljudi, da više u tim zonama, u tim zgradama ima jedna ili nijedna obitelj. Bilo bi zanimljivo primjerice poći u Zlatni potok i ući u zgradu, jednu, izabrati i utvrditi koliko ljudi živi u toj jednoj zgradi, a koliko je stanova za najam. Imamo primjera jedan do dvije obitelji samo da žive u stambenim zgradama. Franković naglašava i kako nacrt zakona govori da će gradovi morati napraviti studije nosivog kapaciteta. Grad Dubrovnik već izrađuje tu studiju za povijesnu jezgru, što je u sklopu plana upravljanja. To će biti prva studija nosivog kapaciteta, a druge će biti formirane po područjima. Dakle, možemo pričati o užem dijelu grada koji obuhvaća Lapad, Montovjernu, Gruž i tu zonu. Pa možemo onda pričati o trećoj zoni koja obuhvaća Komolac, Mokošicu, Zaton, Trsteno i onda možemo pričati o zoni Gornjih Sela i Lafita. Sigurno da će studije nosivih kapaciteta u jednoj od tih zona reći ok, ovdje možda imamo malo više mjesta, ovdje imamo više komfora, ovdje ćemo smanjiti, ovdje ćemo povećati itd. To ćemo prepustiti naravno stručnjacima. Dodao je i da tržište kapitala pobjeđuje tržište demografije budući da svaka nova zgrada koja je izrasla u Dubrovniku nije izrasla kako bi tu netko živio, nego kako bi se iznajmljivalo. Nego da bi se stan iznajmljivao. I to je nešto gdje moramo zaustaviti stvari, jer u razdoblju od korone do danas 4000 novih kreveta u radu. 4000 novih. A korona je bila najteže razdoblje za grad, njegove građane i dubrovačko gospodarstvo. A imamo 4000 novih kreveta. Franković smatra kako se rekategorizacijom postojećih apartmana treba utvrditi što je zaista za iznajmljivanje, a što se ne može iznajmljivati kao apartman. Za kraj naglasio kako bi one ljude koji su istinski iznajmljivači, točnije, ljude koji se gužvaju u jednoj sobi da bi ljeti iznajmili dio vlastite kuće turistima, maksimalno oslobodio svih davanja.